Dobar dan. Nakon drugog kola i pobjede u meču nad ukrajinskim velemajstorom Jurijem Krivoručkom, u trećem kolu me je čekao velemajstor iz Ujedinjenih Arapskih Emirata Salem Ar Saleh. On je inače, recimo u ovom trenutku kad smo igrali ovo treće kolo, on je imao rating 2682 i inače mislim da je bio u nekom trenutku i na 2700 ili jako blizu. On je naime u drugom kolu na vrlo čudan način prošao velemajstora iz Srbije Aleksandra Indžića u meču gdje je u prvoj partiji izgubio s bijelima i onda je dobio s crnima izgubljenu poziciju i onda je dobio u rapidu na 25 minuta. Ždrijeb mi je dodijelio da sam prvu partiju opet bijeli kao protiv Krivoručka i ja sam naravno igrao svoj omiljeni potez E4. On je odlučio na moje veliko iznenađenje igrati Caro-Kann. To nisam uopće očekivao, inače je on igrač koji igra najviše Sicilijanku, a nekad i E5. I sad na Caro-Kann nisam naravno htio ponoviti ovu varijantu ED5 lovac D3 koju sam igrao u prvom kolu sa Barrientosom, te sam odlučio ga iznenaditi sa varijantom koju sam netom prije toga analizirao, ali nisam baš analizirao sad konkretno za svjetski kup i odlučio sam igrati ovu varijantu sa 2 konja, skakač C3, D5, skakač F3. To je isto jedna vrlo popularna varijanta. Crni sad ovdje, on je uzeo D4 što je naravno dosta igrano. Ovdje se može igrati lovac G4, skakač F6, ima tu puno poteza. On je uzeo D4, skakač E4, skakač F6, sad sam odlučio igrati potez dama E2. Ovo je recimo dosta moderna linija, skakač F6, E6, ali ja to nisam htio igrati. Ja sam odlučio igrati dama E2 i sad je on, ja sam znao da je glavna linija recimo dama E4, pa sad nekakav dama D5. Sad tu ima puno poteza i za bijelog i za crnog, no on je tu odlučio igrati potez skakač A6 s kojim nisam bio toliko upoznat. Znao sam da postoji, ali konkretno nisam uopće znao šta treba sad ovdje bijeli igrat. Prvo sam odlučio pojesti skakač F6, G6, pa ću onda razmisliti. Ovdje, što je onako, kad se prvo na neki način razmišlja o poziciji, jasno je tu da ću ja igrat potez, da je vrlo vjerojatno moj način razvoja G3 i lovac G2 i da još nije jasno da li ću ja ići na malu ili veliku rohadu. I sad, znači, dvije opcije su prvo šta trebam igrati, D4 ili D3. Ja sam se odlučio za D3, u stvari više možda, smatrao sam da to vjerojatno nije neka razlika između ta dva poteza, jer ovdje šta je ovdje važno? D3 ima smisla, ali prvenstveno zbog položaja ovog skakača na A6. Da je taj skakač na C6, onda teško da D3, kad on kontrolira centar, onda teško da D3 je toliko dobro. U takvim nekim situacijama bilo bi bolje da se može igrati D4. A ovdje sada nije skakač toliko važna figura. Ovdje naravno isto mi je ideja LD2, G3, LG2, velika rokada možda ili mala. Ono što je zanimljivo nakon D4, kompjuter predlaže recimo potez H5 s idejom lovac F5, dama D5, H4, poslije nekad SB4 prijeti. Ja sam se bojao neke brze inicijative kod njega i nisam mu to htio dopustiti, posebno jer sam smatrao da je sigurno ovo pripremio. Ja sam odigrao potez D3, naravno nakon LG4 ću ga prvo pitati šta želi, pa ću odigrati potez H3. Na LH5 čak dolazi u obzir i potez G4, iako mogu igrati komotno i G3 pa lovac G2, uopće nema tu crni prijetnji. On je odigrao potez dama D5, koji do sad u stvari niko nije igrao, ovo je kao bila novost. I ja sam ga odlučio testirati s potezom C4. Ima i tu drugih poteza umjesto C4, može se tu možda igrati i L3 i čak i A3 da mu ograničim ovog skakača na A6. Ali meni se u startu već svidjelo ovaj potez C4, jer ga testiram. Na dama A5 mogu lovac D2 s tempom. On je odigrao potez dama D6, iako u stvari vjerojatno je bolja opcija bila dama H5. Ja sam tu mislio igrati lovac E3, lovac G4, velika rohada. On izgleda da može igrati veliku rohadu i sad recimo H3, lovac F3 i uzeti dama F3, dama F3, G3. Ovo je onako dosta zanimljivo. Crni igra potez F5 i ovdje recimo on želi
razviti lovca, lovac G7 i lovac D4 mu je jedna od ideja, jer ovdje je cilj crnoga igrati na ovog lovca na F1 koji je ipak dosta slab. Ovdje recimo lovac A7 potez je prilično naivan potez, to je u stvari neki način i ajmo reći taj nekakav otrovni pješak, to je vrlo sličan onome pješaku što je kad je Fischer uzeo lovac H2 protiv Spaskoga, što mnogi ljubitelji povijesti znaju za taj famozni potez i zato se ovo smatra i na neki način i Fischerov pješak. Uglavnom, ovdje nakon C5 lovac B6, top D6, lovac A5, lovac G7, sa idejom lovac D4 i konj B4, konj C6, zbog ovog lovca na F1 crni je već malo bolji. Tako da bijeli mora biti jako oprezan ovdje. Ono što treba igrati na F5 je spriječiti lovac G7, igrati prvo top G1 i staviti topa na ovu otvorenu liniju da kontrolira tog lovca. Pa mislim, vjerojatno je pozicija tu negdje, iako naravno da se bijeli ima čemu ovdje nadati. On je odigrao potez umjesto dama H5, dama D6, ja sam odigrao lovac E3 i sad već mislim da je on napravio malu pogrešku. Po meni, on je odigrao potez lovac G7, po meni crni treba igrati potez dama B4 i ići na izmjenu dama. Ja moram igrati dama D2, kralj D2 i nakon E5 odigrati potez A3. Važno je da kontroliram točku B4 jer vjerojatno ću igrati potez kralj C2 ili kralj C3 vrlo uskoro. Pa mislim ovo je pozicija onako, bijeli ima bolju strukturu, ali ipak treba tu biti dosta oprezan, treba naći način kako uvesti ovog lovca sa F1, kako otvoriti centar u kojem trenutku, ali govorim ovo je sigurno bila bolja opcija, a to ćemo i vidjeti s obzirom što se dogodilo u partiji, nego to što je on igrao u stvari. On je odigrao potez lovac G7, i ja sam odigrao top D1, odličan potez, jer nakon dama B4 slijedi potez top D2 i nema više izmjene dama. Meni je ideja G3, lovac G2, D4, D4 i rohada. Ako to uspijem odigrati, što on u stvari, on je očito podcijenio taj plan, ali ako ja to sve uspijem odigrati, njegova pozicija je jako sumnjiva. Problem je i ovog skakača, problem je ovog lovca, problem je ove strukture i to nije uopće lako, nije se lako boriti protiv toga. On je nekako tu dosta igrao, ajmo reći šablonski, samo je razvio figure, ali to nije dovoljno u ovoj poziciji. On je tu morao nešto konkretnije igrati. Nakon 0-0, ja sam odigrao potez G3, lovac G4, lovac G2, F5, odlučio je otvoriti lovca s G7, ja sam odigrao potez D4, dama B4 šah, top D2, kao što sam najavio, ovo mi je ideja, top A D8, 0-0. I sada je on odigrao potez top D7 s idejom top FD8. Ja mislim da je on da je on ovdje čak možda bio i zadovoljan, jer kao topovi će doći na D liniju, ima pritisak nekad na točku D4, dama je tu aktivna, malo ima problem sa skakačem, ali on će kao upast možda preko C7, E6 u igru. Lovci stoje kao, ajmo reći, dobro, tu nešto, ovaj lovac veže damu, ovaj lovac napada točku D4, ali ono što je on ovdje zaboravio je, šah je često vrlo konkretna igra. I ja u stvari ovdje, meni nije tu cilj čekati, iako dolazi u obzir potezi top FD1, ali nije meni tu u cilju čekati i braniti ovaj svoj centar, nego s obzirom da su ove figure, posebno dama B4 i skakač na A6 van igre, ja u stvari u ovom trenutku sam brzo osjetio da ja moram biti konkretan. Kako mogu biti konkretan? Prvo da ga pitam šta želi nakon poteza H3. Ako uzme lovac F3, ovo je nakon top FD8, top FD1 vrlo sumnjiva pozicija. Slaba je struktura, imam lovački par, u nekom trenutku ću vjerojatno i D5 će prijetiti u centru, možda čak dolazi u obzir i A3 pa B4, tako da nije mu ovo sigurno bila ideja. Naravno on drži lovca svog u igri, lovac H5, no sad slijedi pravi način i na taj način u stvari krećem
u napad. Znači potez G4. Jako neugodno. Znači na lovac G6, skakač E5 je vrlo jako. Lovac E5 i sad ne uzeti odmah D5, jer nakon top D2 malo je nezgodno. Dama D2 visi pješak ovaj, na lovac D2 visi ovaj pješak. Ali ovdje, nakon lovac E5, vrlo jak potez A3. I samo trebam odbiti damu negdje. Recimo dama 5, D5, top D2, lovac D2 i jasno je na prvi pogled da je bijeli apsolutno nadmoćan ovdje. Lovački par i dugoročno slab kralj na G8 i ovaj lovac na H6 je velika prijetnja. On je odigrao potez FG4. On u stvari nije on previdio G4, on je vidio G4, FG4, no on je previdio moj sljedeći potez, to je skakač E5. Opet idem naprijed, ali moguće da je njegov glavni previd bio u stvari nakon lovac C5 da ću ja uzeti HG4. Ne D5 naravno, nije meni interes uzimati prvo ovog lovca, nego HG4 i njemu sad u ovom trenutku vise oba lovca. Ovo je čak u stvari bio puno bolji pokušaj nego što je on igrao u partiji, ali isto po meni bi bio nedovoljan. Recimo ovdje nakon poteza lovac F6 uzeo bi GH5, kralj H8, logičan potez da makne kralja sa G linije, ali mičem i ja kralj H1, top G8, top G1. I u stvari ova pozicija, opet ponavljam, zbog ove dvije figure, posebno zbog kralja na A6, je jako loša. U budućnosti to slijedi lovac E4 i ova točka H7 je vrlo slaba. Jednostavno lovački par i odlične figure daju bijelome odlučujuću prednost. Ono što druga mogućnost je bilo lovac G6, a sad prelazimo na onaj motiv što sam pokazao malo prije, opet A3. Dama 5, D5, top D2, lovac D2, branim pješaka na E5 i dalje opet će slijediti potez lovac H6 i vrlo vjerojatno će se ovaj kralj naći u nekom matu u dogledno vrijeme. Ono što je zanimljivo, on je odigrao potez GH3. Naravno da se to sve mora izračunati u startu da bi to imalo smisla za bijeloga. Dama H5, HG2, kralj G2. Sad malo kad se dim raščistio, u stvari došlo je do toga da je sad glavna meta postao odjednom crni kralj. Šta prijeti bijeli? Mislim, osim što prijetim potez skakač D7, prijeti mi potez top H1 i dama H7 sa matom. Na primjer, nakon lovac E5 sjedi top H1 i odmah gotovo. Tako da je on odigrao potez top D6, ja naravno top H1, crni mora H6 i sad je recimo ovo jedan moment gdje možete čak i razmisliti par sekundi kako nastavi dalje napad. Znači, nije meni interesu, nije lako baš ovog topa prebaciti na G liniju, ali dosta će se stvoriti tu. Tu ima naravno nekakvih ideja poput i nisam htio nikako micati skakača na G4 zbog top G6, to isto treba razmisliti o tome. No ovdje, kako pojačati napad, u stvari, nakon top H1, H6, dama je odlična, skakač je odličan, lovac je odličan, ajde top brani tu centar i on je ok, ali ovaj top na H1 je izgubio smisao i zato povlačim potez top H3, odličan potez s idejom top G3 i napraviti pritisak na lovca i kralja po G liniji. Nakon ovog poteza crna se pozicija doslovno raspada sama od sebe. Znači on recimo na skakač C7 top G3, to znači prijeti lovac H6 neobranjivo. Ne može ni kralja makniti kad visi na F7. On je odigrao potez F5, top G3. Nakon F4 slijedi lovac F4, top F4, dama E8. Top F8, dama E7, opet prijeti dama G7 s matom. Nakon lukavog top G6, naravno dama B4 nije moguće zbog top G3 šah među potez i onda će uzeti skakač B4, no jednostavan skakač G6 i sad je opet gotovo, jer sam obranio damu na E7. On je odigrao ovdje potez kralj H7 i sad nakon poteza skakač F7 koji se nameće, sad odjednom slijede nove prijetnje.
i dama F5, i top G7 u nekom trenutku, i lovac H6, svašta prijeti, i skakač D6 u krajnjem slučaju. On je odigrao ovdje potez iz očaja, na top F6 mogu skakač H6, recimo lovac H6, top H6, dama G5, i sad će biti mat na G7 ili na top F7 mat na G8. On je odigrao potez dama C4 i nakon dama F5 šah, kralj G8, skakač D6 i nakon top F5 skakač C4 dobiva jer ostaje sa topom više, a ovdje nakon poteza ED6, mislim bijeli može igrati minimalno dama G6, a mogu komotno i pojesti top G7, kralj G7, lovac H6, kralj H6, dama F8 sa lakim dobitkom. U stvari jedna ponovo, kao protiv Krivoručka, ispada jedna pobjeda, ajmo reći, ko jednosmjerna ulica, da je sve bilo, u stvari da je išlo sve onako kako treba, ali to se na neki način dogodilo u stvari što sam ja izabrao pravi plan, a on je dosta, ajmo reći, igrao šablonski, u stvari je razvio figure i mislio da će razvojem riješiti sve svoje probleme, ali u stvari s tim načinom, s obzirom da načinom na koji on razvio svoje figure, u stvari mi je dao motiv da ga mogu napasti na kraljevom krilu, a to se u stvari ispostavilo da je to odlučujuće, a to mi je dao u stvari načinom zato što je dama na B4 skakač na A6 su bili van igre i oni jednostavno nisu sudjelovali u obrani u nijednom trenutku mog napada i zato je meni naravno bilo lakše napasti i zato je došlo do toga da jednostavno nije bilo obrane nakon te odlične ideje H3, G4 i skakač E5. Ništa, u sljedećoj epizodi ćemo vidjeti drugu partiju gdje sam također opet dobio, iako je on mogao remizirati, ali to mu nije nikako bilo dovoljno s obzirom da mu je remi i poraz bio svejedno, pa je onda na kraju previše riskirao i na kraju sam čak i dobio tu partiju.